Comenzamos. Lovers. Šta radiš ovdje, ma ti preplašio si me. Ako mi se frizura pokvari, onesvijestit ću se. Ne, prvo se onesvijestiš pa ti se onda frizura pokvari. Ne, prvo vidim lošu frizuru, a onda... Prvo se onesvijestiš pa onda... Dosta! Dobro, možda imamo sreće i ako padneš lupit ćeš glavom i bit ćeš inteligentnija nego sad. Da pokušamo, a? Ne! Slušaj, što radiš ovdje? Rekao sam ti da se ne možemo vratiti ovdje. A ja sam ti 100 puta ponovila da se moram vratiti po Marin dnevnik, da budem kao ona i da me Herman zavoli. Ne smijemo biti ovdje. Što je to, Mati? Znaš, to su bomboni. To su mi najdraži slatkiši. Imaju bademe u sebi, a bademi su dobri za... Znaš, nije bitno. Moramo otići. Ja ću učiniti što želim. Ide po... Ne, Jade, ne. Da. Dogovorimo se. Dobro, što? Ako želiš da radi manikure i da ti na tome zarađuješ, moraš mi pomoći. Jel ti to jasno? Što, zar si to znala? Naravno da sam znala, Mati. Čak sam i ja shvatila kakve budalaštine izvodiš samo što ti ništa nisam htjela reći. To što govoriš ima smisla. Možda ne moraš past na glavu. Rekla si budalaštine? Da, to mi je nova riječ. Prava. Što? Ovdje sam. Ti si meni stala na ruku. Ugrizao si me za ruku, ne osjećam prste, boli. Boli. Što ona radi? Idemo tamo. Ne znam, blesava je, blesava.